Pozdrav svima! Ja sam Damir Vujnovac i danas vas vodim kroz priču u Kurdistan. To radimo skupa sa djecom, učenicima osnovne škole Borovje u Zagrebu, sa učenicima 4A i 4B razreda. Idemo? Može. Dakle, ovo je Afrika, ovo je Europa, ovdje počinje Azija i ovaj dio zovemo Bliskim istokom. Idemo ovdje, znači na granicu države Iran i države Irak u brda. Evo to možemo vidjeti ovdje, dakle imamo Tursku, Siriju, Irak, Iran, Armeniju, Gruziju, a ovdje je Crno more. Mi idemo ovdje. Put me odveo u planine, visoke planine u kojima živi narod koji se zove Kurdi. Dakle, Kurdi žive u 4 zemlje. Žive u Iranu, u Iraku, u Siriji i u Turskoj. Evo, to možemo i ovdje vidjeti. Ovdje u selima u kojima sam ja boravio s njima prije 3 godine, oni žive na visinama otprilike 1000-1500 metara iznad visine mora. Da bi se došlo u selo Bolbar, evo vidite ga tamo dolje, mora se proći ovom cestom koja ima 24 ili 25, više se ne sjećam točno, možda i 27 ovakvih velikih zavoja, prilično je strma, ali je zanimljivo prolaziti njome. Evo pogledajte kako. Naravno, može se i pješice, ali ovo je bilo vozno auto. Malo je strmo, jel da? Zato nisam snimao cijeli put. Dakle, u kurdskom selu Bolbar kuće grade ovako da je jedna kuća dolje, sad ona kuća koja je iznad nje na brijegu koristi krov susjedove kuće kao svoju terasu. Nekad na tim krovovima stoje bačve sa vodom, jer ljudi trebaju imati i vodu u kućama, a tamo vodovod baš ne funkcionira najbolje. Vidite kakve su planine, vidite koliko je to visoko i onda nema onog komfora koji mi imamo kad smo doma. Da bi došli u susjedno selo koje se zove Živar, treba opet sjesti u auto, može se i pješice, ali pješice bi bilo dugo hodanja, a ovdje možemo vidjeti kako izgleda selo kad se u njega ulazi. Ceste nisu asfaltirane, no to ne sprječava ljude da hodaju, da idu k nekim svojim susjedima, da se voze biciklom, da se druže i da provode vrijeme s prijateljima. Tamo osim ovakve ceste postoje i mostovi. Postoje i pravi veliki mostovi, međutim postoje i mostovi kao što je ovaj. Ja sam preko ovog mosta propješačio za svojim domaćinom koji je rekao ajde idem ja pa kad ja prođem ideš ti iza mene. Ja bih rekao da ovom mostu fali puno dasaka, sad da u glavi ili ne, ali dosta toga mu nedostaje. Treba se čvrsto uhvatiti i paziti da ne propadneš kroz ova mjesta gdje daščica nema ili gdje nema žice, jer se ispod teče jedna vrlo brza, duboka planinska rijeka i ovo je snimano, tamo sam bio u proljeće, kad se snijeg na planini topi i ima ga puno u vodi koja teče tom rijekom prema nizinama. Evo, ovako to izgleda kad se prelazi preko. Međutim, kad se pređe preko, dolazi se do prekrasnih dijelova planina,
do prirode u kojoj stvarno svatko može uživati, samo se treba malo pomučiti da se dođe do nje. Evo. No, nismo tu zbog prirode, jel da, nego malo zbog prirode, ali više zbog društva. Društvo ovdje je ekipa koja igra nogomet nakon što je završila nastava u školskom igralištu i nogomet se igra kao što se igra i svugdje, s loptom, 2 gola i ekipa koja je podijeljena na 2 tima. Sad ono što je tu drugačije nego kod nas, vidite da dječaci imaju ove široke kurdske hlače, pa oni te hlače nose od malena, još dok su mali dečki, do duboke starosti, odnosno sve dok žive. Bez obzira što radi, da li idu u školu, da li se bave slobodnim aktivnostima, da li planinare ili igraju nogomet, oni su uvijek u tim kurdskim širokim hlačama. Pa čak i ovi koji gledaju, jel da? Neko igra nogomet, a neko mora i gledati. Međutim, ima i onih koji vole nogomet, ali im je prijateljstvo važnije, pa umjesto da Messi igra na školskom igralištu, odlučio je provesti vrijeme sa svojim prijateljem i prošetati prema doma, ko zna o čemu su razgovarali. Ali sad vidimo tu o čemu razgovaraju kad moraju u školi na satu engleskog. Dakle, učionice možda i nisu puno različitije od naših ili od onih u kojima vi sjedite sad, ali su možda malo drugačije raspoređene klupe i sjedala tamo. Evo vidite da dečki sjede ovako, neke cure sjede isto tako paralelno, neke sa strane, slože se kako im odgovara, da im bude jednostavnije raditi, da mogu puno naučiti. Oni žele učiti, žele ići u školu i žele znati čim više. Tome služe onda i njihovi profesori, učitelji, da im pomogu. Ovo je jedan od učitelja, baš učitelj engleskog jezika. Pa evo sad vidimo kako on objašnjava svojim učenicima što je hobi. Dakle, njegov hobi je igranje stolnog tenisa. A koji je tvoj hobi? Gledanje televizije. Ok. Dakle, kroz praktične primjere iz života učitelj đake uči kako se koja riječ izgovara i čemu služi. Dakle, na kurdskom, kurdski jezik je poseban jezik, nisam zapamtio kako se kaže hobi, ali eto on njih kroz primjere s čim se ti baviš u slobodno vrijeme, a čime se ti baviš u slobodno vrijeme, uči da zapamte riječ hobi koju će poslije upotrebljavati u razgovoru sa drugim učenicima ili sa nekim strancima, kao što je recimo sa mnom bio slučaj kad sam bio tamo, mi smo razgovarali na engleskom jeziku. Evo u ovom razredu su dečki naprijed, cure su odmah iza njih. Ali ima i onih koji su ranije bili gotovi s nastavom, međutim nisu otišli doma, nego su ostali ovdje pa su radoznali. Bilo je jako zabavno ovdje gdje su se oni popeli do prvog kata izvana, po školi i držali se za šipke na prozorima i pratili nastavu. Mislite da su pratili nastavu? Nisu baš pratili nastavu. Došli su gledati koje cure su u razredu. Učitelj mi je rekao, ok, sad ste sve čuli, a sutra vas pitam ovo što sam sad ispripovijedao ovim učenicima, sutra pitam vas kad mi dođete. Poslije mi je rekao da se šalio, da neće. Imamo li mi ovo u školama? Ja se ne sjećam da sam u našim školama vidio stolni nogomet. Još pogotovo da ga cure igraju u pauzama između nastavnih satova, što me baš razveselilo i nisam mogao da ne poslikam ovo i ne podijelim s vama. Ovo je primjer kad je nastava gotova. Međutim, evo, ova mlada dama
je imala još neka pitanja za učitelja. Mislim da nisu bila laka pitanja, odnosno da je trebalo razmisliti kako odgovoriti, jer kad se učitelj počeše po glavi, znači da je pitanje bilo dobro i da nije jednostavno dati odgovor na njega. No, međutim, i učenici još uvijek žele saznati više, ono što možda nisu uspjeli naučiti ili shvatiti za vrijeme nastave, a i učitelj je tu da im pomogne u tome. Sad, vidjeli smo kako izgledaju razredi, vidjeli smo da postoje klupe, stolovi, sve, ali kad dođemo u zbornicu, u ravnateljev ured, onda to izgleda ovako. Skoro da nema stolaca, ima stolica tamo gdje se radi na računalu, međutim sve se odvija na podu. Odvija se na podu, na tepihu, pogotovo kad dođe gost, onda se skupe još neki učitelji. Ovo je mladi ravnatelj škole koji je skuhao čaj za nas. Kao piće dobrodošlice, pa smo mi sjeli na pod, na jedan tepih koji bi mi zvali perzijskim tepihom, ali oni ga zovu samo tepih. Znate zašto? Zato što se nalaze na području nekadašnje Perzije i njima perzijski tepih nije ništa posebno, jer je to tepih na kojem oni svakodnevno sjede. Zato se izuvaju prije ulaska u prostoriju, da ne bi donijeli blato i uprljali tepih na kojem inače sjede, pa ponekad i više od toga vidjet ćete na sljedećim slikama. Ovo nije ništa posebno. Tanjurić koji se stavlja ispod šalice za čaj. A znate zašto je poseban? Zato što kad oni žele popiti čaj brzo, a čaj je vruć, onda ga iz šalice izliju u tanjurić da se rashladi i iz tanjurića ga popiju. Nešto neobično za nas, mi volimo čaj piti duže, polako ga pijuckamo i razgovaramo. Međutim, oni ne, popiju čaj i onda dalje sjede i razgovaraju. Kao što sam rekao, puno se toga radi na podu, odnosno na tepisima. Na tepihu se i priprema sve što treba za ručak. Ovo je gazdarica koja priprema jelo koje će se zvati kad bude gotovo makloube, što bi značilo da se u ovaj lonac spremilo dolje meso ili male sarmice od lista vinove loze, dakle ne od kupusa kako se to kod nas radi, nego od lista vinove loze ovako u koji se zamata riža ili možda ponekad i malo mesa unutra. To se složi dolje, složi se nekoliko slojeva povrća i onda se gore stavi riža. I tako se kuha, i zalije se vodom i tako se kuha. Kad je gotovo, onda se okrene na opačke i onda je dolje riža, a gore sve ovo ostalo. I onda se iz toga grabi i jede. Evo, ovdje će gazdarica okrenuti sad, ali nažalost nemam sad tu video u kojim se vidi kako to izgleda. A ovo je kruh. Znači, nemaju kruh kakav mi imamo, koji se radi sa kvascem, nego je ovakav tanak ko list papira. Znaju oni napraviti i ovakvu večeru. Opet nama možda malo neobična kombinacija. Kod nas nikad nisam jeo špagete sa mljevenim mesom, da, ali istovremeno i sa kuhanim krompirom. Svako nešto voli, svako ima neke svoje navike ili svoje običaje. A bilo je fino. Evo, ovdje se vidi kako se pravi kruh, dakle, tanko tijesto izlazi van na ove jastuke, koji pekar uzme onda i s jastukom tresne po peći, to tijesto ostane tu. Kad napravi krug, dakle, ono je vrlo tanko, i kad napravi krug tu kroz peć, izlazi ovako pečeno van. Jesam vam rekao o prirodi? Jesam. Ali ove prizore teško zaobići i ne pokazati ih. Planinarili smo 3,5-4 sata od sela da bi došli gore na 2500 metara nadmorske visine i da bi uživali u ovom pogledu. Ili kad smo se vraćali,
stali smo na ovom mjestu da vidimo ovaj zavoj rijeke Sirvan. Evo tu vidite da ima i mostova koji su slični ovim mostovima preko kojih se mi vozimo ili hodamo. Da, ovo su plantaže šipka. Šipak, nar, svako ga zove. Nekako šipak ili nar je jedna divan plod od čijih se koštica, kad se iscijedi, nastane sok. Oni proizvode taj sok s kojim se onda začine jela ili se razrijedi s vodom pa se pije. Iznimno je zdrav, pa je njihov život tamo u tim planinama ne samo zbog prirode netaknute, ne samo zbog friškog zraka, nego i zbog konzumacije šipka i proizvoda od šipka isto zdrav. Znate što? Kad sam vidio tamo ovaj dio hidroelektrane, jer i oni vole imati struju, pa imaju hidroelektranu u blizini, nisam još shvatio što vidim. Dakle, tamo je u ovom dijelu hidroelektrana koja se ne vidi na fotografiji, ali tu je jedan dio rijeke Sirvan koji ide pokraj. Tek kad sam došao kući, usporedio sam ovu fotografiju i karte na internetu sa jednom fotografijom koju sam 2 tjedna prije, odlazeći tamo u Kurdistan, kad sam letio iz Zagreba za Dohu u Kataru, pa natrag iz Dohe u Esfahan, gradu u Iranu, poslikao sam jednu fotografiju kroz prozor aviona. Pogledajte koju. Ovu tamo. Pogledajte ovaj donji dio, znači ovo je rijeka Sirvan koja se pretvara u jezero zbog brane i onda ima ovaj ispust tu dolje. Evo, ovo sam snimio iz aviona, a onda sam se 15 dana nakon toga ja našao upravo na tom mjestu skroz slučajno. Možemo vjerovati da slučajnosti postoje, a i ne moramo. Nakon putovanja nastala je moja knjiga Djeca Kurdistana. To je moja druga knjiga. Prva knjiga je Djeca Sahare, koju sam napisao nakon što sam se drugi put vratio iz izbjegličkih kampova u zapadnoj Sahari u Africi, gdje sam vidio kako žive tamošnja djeca, a sad sam napisao knjigu Djeca Kurdistana. U njoj su moje priče o njima, u njoj su priče o njihovim životima, o njihovim navikama, o tome što vole, kako žive, ali su i priče koje sam smjestio u tu prirodu, među te ljude koje vam pomažu kad ih pročitate ili kad vam ih neko pročita, da naučite kako izgleda život u tim krajevima. Ovaj dio je svugdje isti, jel da? Pogotovo kad se odlazi iz škole, svi su sretni, svi mašu, svi su veseli, pa evo viču i goodbye. Međutim, ovo nama nije goodbye. Mi imamo još nešto za napraviti. Dakle, vi ste iz vaše osnovne škole Borovje u 4. A i 4. B skupili pitanja koja vas zanimaju. Ja bih volio da ste sad ovdje kao publika pa da možete vi dizati ruku i postavljati pitanja, međutim, snašli smo se pa ćemo to napraviti ovako. Može da ja izvlačim ova pitanja, pa ćemo na njih i odgovoriti. Imaju li djeca mobitele i računala? Računala manje, tu i tamo u nekoj kući ima računala, a djeca koju tu vidite nemaju mobitele. Možda imaju roditelji, možda ima otac mobitel, ali ostali u obitelji nemaju mobitele, a računala u nekim kućama imaju, a u nekima i nemaju. Dakle, to je drugačije nego kod nas gdje i svako ima računalo, svatko ima mobitel. Koji ste predmet ponijeli kao uspomenu? Ponio sam kamenčić sa one planine gore tamo,
znači to je velika planina koja se zove Zagros. Ponio sam kamenčić da me sjeća na njih, kao što ponesem ako mogu sa ostalih mjesta na koja sam putovao, ali ponio sam i jednu rukom rađenu posudicu koju su mi poklonili učitelji tamo u školi. Od čega grade kuće? Temelje grade od kamena, koji tamo iskopaju u planini u stijenama, i onda na taj kamen slažu betonske kvadre i pofarbaju izvana. E sad, ono što znaju još raditi, znaju stavljati i cigle koje dopreme iz unutrašnjosti Irana, ali ono što znaju još stavljati, vidjeli ste, sjećate se da su ulice najčešće blatne i da imaju lokve tamo koje su pune vode, pa lako je kad čovjek prođe ili nekom biciklom se proveze, međutim kad prođe nekakav auto ili veći kombi ili kamion, onda s tom vodom pošprica kuću, možda neku fasadu koju je baš neko friško napravio. Da bi izbjegli takve probleme, ja sam vidio da čak stavljaju i pločice, ono što mi stavljamo na pod, recimo negdje, na nekim mjestima ili na terasama, oni s tim obuku kuću s one strane gdje je cesta. Kad se zamaže od ceste, od blata, onda se to jednostavno vodom opere, pobriše se i opet je dobro. Koliko je dugo trajalo putovanje? Ovo putovanje je trajalo 15 dana. 15 dana od Varaždina u kojem živim do Zagreba autom, onda od Zagreba do Katara, dakle zemlje na Bliskom istoku, koji je glavni grad Doha, znači od Zagreba do Dohe, nekoliko sati, onda još nekoliko sati od Dohe do Esfahana, grada u Iranu. Onda od Esfahana 12 sati noćnim autobusom do grada koji se zove Sanandadž. Onda sam u Sanandadžu zamolio čovjeka kojeg sam tamo sreo da me odveze od autobusnog kolodvora do minibus terminala. Onda minibusom otprilike između 3,5 i 4 sata do grada Marijuana, odakle sam se javio Mehdiju, onom učitelju, i onda je on stigao po mene i onda smo se vozili još otprilike isto nekakvih 3 sata do sela Bolbar u kojem on sa obitelji živi. Dakle, puno se putuje, ali je sve ono što sam naučio, svi ljudi koje sam upoznao i sva priroda u kojoj sam uživao, vrijedno toga. Ovo je isto pitanje koliko dugo ste bili na putu, dakle 2 tjedna sve skupa sa putem tamo, boravkom tamo i vraćanjem natrag. Da li ste se s nekim sprijateljili? Pa sprijateljio sam se s ljudima koje sam tamo susretao, s nekima sam još i dan danas u kontaktu i drago mi je što na svojim putovanjima upoznajem dobre, drage ljude s kojima sam i dalje ostao znanac, a sa nekima i prijatelj. Kada njihovim učenicima počinje nastava i koliko traje sati? Pa ja mislim da im počinje negdje oko 8:30, otprilike tako nekako, i sad traje kao i kod nas, 45 ili 40 minuta, između su pauze, imaju male odmore, velike odmore, a kad pročitate knjigu, u njoj ćete pronaći i kako ih učitelji ocjenjuju. Odsjeo sam kod Mehdija u kući i tamo sam spavao na podu, onom istom koji ste vidjeli gdje njegova gospođa priprema hranu i na kojem se jelo. Dakle, kad se to sve makne, noću se stavi prostirka, da baš nije jako tvrdo, pokriješ se s dekom i spavaš na podu. Kojim jezikom ste se sporazumijevali? Sporazumijevali smo se engleskim jezikom, budući da ja kurdski jezik ne znam, a Mehdi mi je pomagao onda u
u komunikaciji sa Kurdima koji ne znaju engleski jezik, a sa onima koji znaju engleski jezik sam razgovarao na engleskom jeziku. Zašto se čaj zove crni čaj ako je smeđe i crvene boje? Ha! Ne znam. Ne znam, ali mislim da to ima veze sa postupkom proizvodnje tog lišća za čaj. Ako se ono dulje suši, onda je čaj tamniji, sve do onoga što se zove crni čaj. Pa i mi nekad vino, crveno vino zovemo crnim vinom, a ono nije baš crno, nego je crveno, jel da? Imaju li njihovi učenici praznike i kada su? Da, imaju praznike, imaju i ljetne i zimske praznike, a imaju i praznike koji su početkom proljeća. Jer Perzijska nova godina, koju oni zovu Novruz, počinje, se obilježava 21. ožujka, dakle s početkom proljeća, i tada su i njihovi praznici. Kako je njihovo podneblje, odnosno klima? Pa, s obzirom da žive visoko u planinama, nije baš toplo. Međutim, kad smo, recimo, se penjali još više u planine, gdje je i snijeg bio okolo, mi smo se toliko zagrijali da smo skinuli i jakne i veste i na kraju smo bili u kratkim rukavima dok nam nije postalo hladno, da smo se brzo oblačili. Barem ja. Mehdi je bio u svojoj kurdskoj odjeći i oni se tako odjevaju bez obzira bilo toplo ili hladno, eventualno stave neku jaknu gore ako je baš jako hladno. Ali klima je planinska, gorska planinska i tamo je dugo hladno, ali po ljetima je vrlo ugodno. U ljetu je vrlo ugodno. Koje ste još zemlje i narode posjetili? Pa sad bi možda trajalo predugo da sve objašnjavam, ali i da sve nabrajam. Ali evo ono što sam ispomenuo malo prije, dakle posjetio sam i narod Saharavi koji živi u izbjegličkim kampovima u Alžiru, usred pustinje, najveće pješčane pustinje na zemlji koja se zove Sahara, koji žive tamo usred ničeg, ajmo to tako reći, dakle tamo nema ni vode pitke, niti plodne zemlje na kojoj se može nešto raditi, no to je druga priča koju ću vam ispričati sljedeći put ako vas bude zanimalo. Tamo sam živio među njima neko vrijeme i naučio puno o njima, pa sam mogao napisati i knjigu o djeci koja tamo žive. Posjetio sam onda Jordan, posjetio sam Libanon, posjetio sam Iran, posjetio sam Tursku puno puta, Katar, od tih zemalja Alžir, Zapadnu Saharu, Tunis, europske zemlje, bio sam u Meksiku. Putujem kad god mogu i kad skupim novce za putovanje. Kakve su divlje životinje? Pa tamo, oko kurdskih sela, nisam vidio divljih životinja. Stvarno ih nisam vidio. Vidio sam krave, vidio sam koze. Dakle, životinje na koje smo i mi navikli u našim krajevima. One tamo nešto drugačije izgledaju, ali lako je prepoznati životinje. Kad budemo razgovarali o, recimo, Jordanu, nakon što napišem knjigu o djeci Jordana možda, onda ćete vidjeti i životinje koje žive u pustinji Wadi Ram, na jugu Jordana, gdje sam s beduinima tjedan dana hodao kroz pustinju i penjao se stijenama i divio se tom prekrasnom mjestu i tom prekrasnom prostoru. Tamo sam poslikao jednog divnog plavog guštera. A noću, kad smo spavali vani, bez šatora, bez kuća, znači samo pod zvijezdama, u vreći za spavanje, sam slušao kako divlja pustinjska lisica jede nedaleko od našeg mjesta gdje smo spavali,
jede ostatke od naše večere, jer je kuhar nakon što smo mi pojeli sve odnio 50 ili 100 metara dalje od mjesta na kojem spavamo i tamo ostavio hranu da se divlje životinje koje žive u pustinji najedu i da ne diraju nas. Ali kažem, to je nešto što ćemo kad budemo pričali o Jordanu. Koliko koštaju tepisi i od kojih materijala su napravljeni? Napravljeni su od vune. Napravljeni su od vune, a koštaju puno. Ne biste vjerovali, taj mali tepihić košta i po 1000 ili 2000, čak i puno više kuna. Zavisi o tome koliko čvorova ima, je li rađen ručno ili je rađen strojno, koliko boja ima, kakav je materijal i naravno sad onda ovisi o veličini. Ali tepisi koji bi pokrili recimo cijelu dnevnu sobu, cijeli dnevni boravak, koji su rađeni ručno, koštaju između 10 i 50 ili čak i 100.000 kuna. Koje biljke tamo rastu? Raste šipak, raste drveće, rastu voćke, ali se sad ne mogu sjetiti što raste cvijeće, ima ruža, ali recimo zanimljivo je raste trava, a u planinama postoje neke biljke za koje ne znam kako se zovu, međutim kad smo planinarili, onda ih je Mehdi uzeo i jeli smo ih tako ubrane, grickali, jer su svojim sokom su nas okrijepile da možemo dalje. One su malo kiselkaste, ali to vam paše kad hodate u planinu. I tu piše na kojem ste jeziku komunicirali s Kurdima, eto, rekao sam na engleskom, Mehdi mi je pomagao sa onima koji ne znaju engleski, a sa onima koji znaju engleski sam se lijepo napričao. Hvala vam na pažnji, hvala vam na vašim pitanjima, pozdrav svima vama u 4. A i 4B, pa i drugima koji gledaju ne samo iz vaše škole, nego iz bilo koje druge škole. Lijepo vas pozdravljam i veselim se možda i našem susretu uživo, koji će biti puno življi i puno veseliji. Bog svima!